Nemoj početi snimati pornjavu, nemoj. Rasvjeta je jebena i sve je taj mood kad god, ali nemoj početi. Odupri se tome. Ja sam Alex Cvorić, a vi ste dobrodošli u Only Alex Show gdje očito pričamo o vjerojatno nacistima. Jedan od kandidata iz ove sezone LNS-a ima nacističku tetovažu. Krenemo prvo od početka. Zašto su rekli ljubav je na selu? Kad god kažu LNS, meni je da, apsolutno politika. Nikad kad mi neko kaže tako inicijale nečega ili samo početna slova nečega mi ne zvuči kao politika ili neka organizacija koju trebam izbjegavati. Apsolutno. I sad velika kontroverza ove je bila što frajer koji se zove Jurica Živoder. Preziva se Živoder i ima nacističku tetovažu koja kaže odanost mi je čast. I svi smo iznenađeni. Naš niko od producenta nije kao ova tetovaža na njemačkom. Ajmo googlat jer sumnjam da si bio bauštelac u Njemačkoj i da to znači kao stegni skelu za život prijatelja. Nekako sumnjam u tu verziju tetovaže. I njegov opis mi je Jurica 29 godina je vlasnik tvrtke koja se bave električnim instalacijama. Prije se bavio instalacijama na plin, ali je shvatio da je u struji budućnost. Nimalo zabrinjavajuće. Ima ovce te konje. Tvrdi da je vrlo društvena osoba i teško mu pada vrijeme provoditi sam. Ali kaže, njegova buduća odabranica trebala bi biti ljubazna, naravno, podržavati ga. Čemu Živoderu? U čemu Živoderu da te podržava? Malo nam specificiraj, jer tva tetovaža i tva profesija nas malo brine. Malo nas brine zašto si se odlučio živjeti toliko daleko od svih i onda kažeš, malo mi smeta provoditi vrijeme sam. Otišao si na selo, znači nisi u centru grada i kao da onako jeste ikada osjetili da ste okruženi ljudima, a svejedno se osjećate sami. Ne, frende, ti si sa tetovažom SS-a otišao živjeti udaljeno od svih ljudi. No njegova odabranica bi također trebala biti sposobna riješiti bilo kakve probleme razgovorom. Jer ako nije... Moj prijedlog je otići po tuš. Ali najbolje od svega je njegovo objašnjenje tetovaže. Gdje naslov članka kaže Jurica iz LNS-a se oglasio o nacističkoj tetovaži i imam potrebu sve objasniti. I meni je kao... Znači, ovaj naslov tako zvuči politički i krivo. Znači, LNS, nacistička tetovaža, ekipa koja radi ovaj show, ajme majko. Ali Jurica je rekao, dragi prijatelji, kao što ste primijetili, poslije dana su bili veoma teški. Mislim da ne trebam naglašavati zbog čega. Imam potrebu sve objasniti i ispričati se svima koje sam povrijedio. Kaže, imam dvije tetovaže i opet su posjedovom poginulu prijatelju Petru. Mnogi vas znaju, ali za one koje ne znaju, 2008. godine izgorio u požaru i to me dotuklo. Imao sam 17 godina, ok, razumijem, malo 17 godina ne razmišljaš, a on 33 i bio mi je kao stariji brat. Odlučio sam se tetovirati njemu u sjećanje. To je sve. Nisam pripadnik nijednog pokreta, ideologije ili sličnog niti podržavam na bilo koji način. Sve ljude jednako poštujem i želio bi se ispričati svima koji se osjećaju povrijeđeno. Žao mi je. Otkud ti ta fraza? Otkud ti ta fraza? Jer to sam očekivao da ćeš ovdje napisati kao bio sam odan njemu, nisam dovoljno istražio, on je uvijek mene ljubazno pozdravljao, uvijek mi je rekao Bog Živoderu i ja sam htio njemu odati neko počast. Druga tetovaža me malo zanima. Jurice, nadam se da druga tetovaža nije ništa jer nećeš si moći ispričati nikome i tvoja odabranica, vjerujem da želiš da ima plavu kosu i plave oči. Bez razloga nekoga, ali ok. Sretno svima nama, a pogotovo njegovim susjedima koji će sada dobiti ten preko ljeta i možda se naglo odseliti u Njemačku i više niko nije čuo za njih. I tako da baš čudno kako su stavili sve iza sebe. I da, Jurici rekli Bog, on je rekao Bog njima i to je zadnje što su sve vidjeli i čuli. Da. Ne!